kulturni gosti i gošće. Bahati, nepristojni, osorni, oholi. Džubre! Ludi, trampljavi, čapljavi. Ma navijem te na... Grubi! Ej, može to malo kulturnije? Kulturni gosti ili gošće. Fini, uglađeni, pristojni, elokventni, lukrativni, vispreni, iskričavi, brzi, snalažljivi. Kulturni gosti ili gošće. Festival bajke u Ogulinu ove godine slavi 19. rođendan, a istovremeno obilježava i 150. godišnjicu rođenja Ivane Brlić-Mažuranić, koja je rođena Ogulinka. Poznato je kako je slavenska kultura i mitologija bila baš evo inspiracija Ivani Brlić-Mažuranić u njezinome stvaralaštvu. Festival se već nekoliko godina odvija u dva dijela. Ovaj lipanjski dio festivala bajke će trajati od danas do nedjelje 9. lipnja, a onda onaj drugi dio dogodit će se početkom rujna od 6. do 8. rujna. Festival je dakako namijenjen djeci svih uzrasta, ali i svima onima ili svima nama koji se tako i osjećamo. Posjetitelji mogu očekivati profesionalne kazališne predstave, pripovjedanja, a od ove godine ima i nekih novica. Jedrenje s maketama na jezeru Sabljaci, kviz bajke uz lovca, pa onda magično bajkoviti trikovi s mađioničarem Lukom Bidovićem, polaganje vozačke dozvole za letenje na metli i tome bliže i tako dalje. No, kako ne bi sve bilo predvidivo, ove godine rodila se ideja Očekujte neočekivano, koja se može dogoditi bilo kad, bilo gdje, a i ne mora. Festival bajke je inače neslužbeno počeo već jutros, njegovo službeno otvaranje večeras u 21 sat, kada će na sceni Regoč biti održana opera za djecu Regoč, dakle jedna od najpoznatijih bajki Ivane Brlić-Mažuranić, i to u izvedbi umjetničke organizacije Euterpa iz Zagreba. Kulturni gosti ili gošće. A mi ćemo više o festivalu bajke u Ogulinu doznati od novog umjetničkog ravnatelja festivala, inače u slobodno vrijeme kazališnog i filmskog glumca, Paška Vukasovića. Zvoniti telefon! Alo, zvoniti telefon! Zvoni telefon! Javi se! Dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan, Radio Nacional. Pozdravljamo novog umjetničkog ravnatelja festivala bajke u Ogulinu, Paška Vukasovića. Paško, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, lijepi pozdrav vama i svim vašim slušateljima. Evo, ja sam se malo našalila da ste u slobodno vrijeme i kazališni i filmski glumac, jer obično kad se čovjek dohvati ovakve neke funkcije, malo mu ostane prostora za ono osnovno čime se bavi. Ne znam da li je tako kod vas, no prije nego utonem u ovaj čarobni svijet bajke, evo, preuzeli ste od ove godine umjetničko vodstvo festivala. Kako ste se uopće našli u ovoj priči i zašto? Pa je, evo, ove godine sam preuzeo funkciju umjetničkog ravnatelja, već zapravo dugi niz godina sa ekipom iz Ogulina u smislu udruge Radost kroz neke druge projekte i sa Pučkim otvorenim učilištem imam neku dobru suradnju, i onda sam se evo, ove godine nekako dao nagovoriti i došli smo do tog zaključka da pokušam i sa Ogulinskim festivalom bajke nekako ga podići na još jednu razinu iznad. Razinu iznad, da. Evo i najavili ste ovaj, on je prošle godine doživio svoju vrsnu punoljetnu, svoju 18 godina, ovo je sada 19. po redu. I najavili ste jedan drugačiji festival nego prijašnjih godina, pa me zanima u kom smislu će se on promijeniti, kako će to izgledati ove godine, ovako, u grubo. Dosta je nekih stvari koje smo promijenili, jasnije smo strukturirali program tako da je svaki dan isti, a svaki dan različit. Imamo svaki dan su radionice od 10 do 4, imamo pripovjedanje svaki dan u 15.30 i glavni događaj je svaku večer od 21 sat, tako je večeras evo otvaranje bilo prijašnjih godina u podne, što je nekako bilo ovaj, kad su velike vrućine, što je danas bio slučaj i nezgodno, a nekako se na večer dobije veća čarolja, tako da smo i s te strane nekako ovaj, išli s nečim drugim i dodali smo baš element festivala koji se zove nešto novo, to su sadržaji koji idu svaki dan od 17 sati, znači sad se upravo događa kviz bajke uz Dejana Kotigu, sutra imamo jedrenje sa maketama na daljinsko upravljanje Hrvatskog jedriličarskog saveza, posljednji dan imamo Luku Vidovića i magično bajkovite trikove. Ono što je jako zgodno, dakle u samoj koncepciji festivala, i to sam sigurna da ste zadržali, su te festivalske pozornice po Ogulinu, koje su nazvane naravno po dijelima Ivana
Nebrlić Mažuranić, pretpostavljam da je to ostalo. Je. Cijeli festival je koncipiran kao outdoor festival, sve se događa po Ogulinu na više dislociranih lokacija, ali evo, Ogulin nije Velegrad, ali baš ga to čini lijepim i potentnim za festival ovog tipa, gdje je sve zapravo u par stotina metara, a opet na nekim dislociranim i drugačijim lokacijama. Tako imamo manju scenu, veću scenu, parkove, sve su to neki ono vanjski prostori koje zapravo iskorištavamo za razno razne kulturno-umjetničke zabavne sadržaje. Da, i tako se i zovu, jel? Regoč, Potjeh, svako ima neko svoje posebno ime. Točno. Je, tako je večeras na sceni Regoč. Tako je, Regoč. Uz operu Regoč. Da, tome ćemo se još malo kasnije vratiti i još ćemo se malo zadržati kod Ivane Brlić Mažuranić. Naravno, sam festival je na neki način i pokrenut kako bi se slavilo baš njezino stvaralaštvo. Rekli smo da je ona rođena Ogulinka. Evo, ove godine obilježava se 150 godina od njezina rođenja. Pa me sada zanima koliko će Ivane još dodatno biti ove godine, evo baš zbog te 150. obljetnice. Je, u ove neke glavne događaje festivala smo stavljali Ivanu, tako da je njeno djelo Regoč otvara festival. Sutra imamo projekciju našeg poznatog animiranog filma na vanjskoj pozornici Čudate zgode Šegrta Hlapića. Tu je još niz pripovjedanja, radionica koje se tiču Ivaninog lika i djela. Bitno je spomenuti da smo kroz ovu godinu, kroz festival, jeli, išli sa nekim još novim vizualnim identitetom, da smo isto tako Ivana u središtu i kroz naše Facebook i Instagram stranice, kroz našu osvježenu i novu web stranicu OGFBHR, tako da je zbilja ono Ivana u fokusu i njen opus, a imamo još i drugih sadržaja koji na ovaj ili onaj način kolidiraju sa bajkama i bajkovitim svijetom. Da, sastavni dio festivala bajke, sad ste i vi to spomenuli, uvijek je bilo pripovjedanje bajki, bajke jesu, imaju tu jednu bajkovitost između ostaloga i zato što se mogu lijepo pripovjedati i svi mi kao djeca koji smo imali privilegiju da nam pričaju i pripovjedaju bajke, mislim da smo dobili jednu dodatnu životnu vrijednost. Zanima me ko će ove godine pripovjedati bajke i koje će se bajke moći čuti pripovjedajući. imamo više mm-hmm. sadržaja koji se tiču pripovjedanja. To je zapravo svaki dan u 15.30. Danas smo imali Sunce djever i Neva Nevičica i bajko Šarenoj ptici Sabine Gvozdić i Noje Svalopeka. Sutra isto u 15.30 svaki dan je bajka kao majka. I jasna, kako to prolazi? Jesu zainteresirana djeca slušaju? Da, svi sadržaje. Svi sadržaje su posjećeni. I posljednji dan je Čaroban Ivanin svijet bajki Nevenke Zuber i Maje Kurs iz Karlovca u šumi Striborove na sceni. Tako da svaki dan imamo pripovjedanja, svaki dan druge pripovjedače, ono da bude različit sadržaj. I da bude dinamičnije, svako donosi nešto svoje, naravno, od tih pripovjedača. Ono što je meni zgodno, a mislim da do sad nije bilo, da je to novina, da festival ima svoje zakone. Ima ih 6, ako sam ja to dobro prebrojala. Kakvi su to zakoni i zašto su uvedeni? Tako je, ma radimo i na edukaciji publike, tako da educiramo djecu da je na kazališnim predstavama zabranjena uporaba mobitela, mm-hmm. grickalice, sokovi, da se, ne znam, na filmovima su dozvoljene, da se naravno pred lovcem Dejanom Kotigo ne hvale drugi lovci što bi nastao kuršlus, da se rukuje sa jedrilicama na našem jezeru samo nakon uputa naših instruktora i tako dalje, tako da evo zbilja iz te strane. Dobro, a ko će biti festivalska policija, ko će se brinuti da zakoni budu poštovani? Pa čujte, ljudi, neko ko ne bude dobar mora prespavati crnim čovjekom, mora gledati u sunce koje nije djever i slične stvari i slične kazne. Da, bolje da, im je da budu dobri onda. Apsolutno, za sad su jako dobri. Je. Jasno. Zanimljiva je i ta koncepcija festivala u dva dijela, to ste naslijedili na neki način, to je počelo čini mi se 2021. godine, je prvi dio se odvija u lipnju, drugi dio u rujnu, zbog čega je to tako? Tako je, nekako je to već tradicija, evo ove godine to smo ispoštovali da su u dva dijela, da se napravi u lipenjskom i rujanskom dijelu, jer nekako je ono ciljem uvijek vikende da djeca mogu i saorganizirano doći u petak sa školom, a preko vikenda sa roditeljima, nekako su nam se to kroz prijašnje godine ljudima pokazalo jako, jako dobro. Odlično. Ima tu naravno i nekih tehnikalija koje smo dužni reći, evo i ove godine i prošle je bio, vidim da je ponovno Karlek u igri, jedan poseban vlak koji kreće iz Zagreba.
direktno za Ogulin, je li tako? Ali samo u subotu, ako sam dobro vidjela, točno, u nedjelju. Točno, ja evo, imate na našim Facebook Instagram stranicama, sve ne znam iskreno detalje. Ne treba, to ćemo mi uputiti naše slušatelje gdje da to provjere. Točno, ali dakle vlak je osiguran ovaj do Ogulina, ali je i jedan mali vlakić Bubi u samom Ogulinu koji razvozi tako ljude. Tako je. Vlakić Bubi razvozi po Ogulinu svaki dan, tu je na dispoziciji, tko god se želi provozati, slobodan je provozati s vlakićem Bubi. Fenomenalno. Evo Paško, ja znam da vi sad imate obavezu asistirati Dejanu Kotigi na ovome kvizu, pa da se ne bi Dejan naljutio na vas, ja ću sada vas pustiti. Hvala vam puno na ovome gostovanju. I naravno mi ćemo uputiti sad dalje naše slušatelje već sve gdje treba za sve ostale informacije. Sreće i dobar provod. Može, hvala, svako dobro, vidimo se u Ogulinu, pozdrav. Do slušanja. Ajde, sad je stvarno dosta. Ej. Mah, adio, arrivederci, auf Wiedersehen, ciao, kisi, doviđenja. 19. festival bajke u Ogulinu traje dakle do nedjelje 9. lipnja i to je samo njegov prvi dio. Čuli ste da je drugi dio na redu početkom rujna, o čemu ćete naravno biti pravodobno informirani ovdje kod nas, a mi smo se o svemu informirali kod našeg kulturnog gosta, Paška Vukasovića, umjetničkog ravnatelja festivala. Inače, festival ima i svoju, kao što ste čuli, pofriškanu službenu web stranicu ogfb.hr, kao i društvene mreže gdje vas će čeka detaljan raspored događanja i sve najfriškije novice. Bili su to fini, uglađeni, pristojni, elokventni, lukrativni, vispreni, iskričavi, brzi, snalažljivi. Kulturni gosti ili gošće.